shit. That's what I'm talking about. Wait. Okay, now, from the beginning. IT kao branša uvijek je na prvih 10 najstresnijih zanimanja, kontrola leta je ono uvijek broj 1, vojnik, vatrogasac, policajac I tu negdje se nalazimo I mi. Svaki dan se dešavaju neke nove stvari, u biti nikad ne znamo šta nas čeka. Naš posao je zabava. Hrvatska je mali svijet u pitanju IT-a, tako da znao sam gdje dolazim I zato sam zapravo I odlučio ovdje doći. Fora je u tome što su to sve dosta veliki projekti za neke globalne firme, tako da kad zapravo napraviš nešto, znaš da će to vidjeti onako više tisuća ljudi. Ako se nešto novo pojavi na tržištu, velika je šansa da ćeš ti biti taj koji će to prvi implementirati. Uvijek je bolje kad si dio nečke priče koja se raste, razvija. Nije ono naš kao, ne znamo di ćemo, nego trenutno je to in. Surovi smo profesionalci u onome što radimo. Ovaj posao za mene je jedno veliko veselje. U stvari nisi sam nikad, tako da to je jedan lijepi dio ovog posla. Moja ekipa je super. Došao sam tu prije 5 mjeseci, a ko da sam već godinama tu, stvarno smo se super. Slažemo se jedan drugom uskačemo. I... Svako je specializiran u nečemu, svako je nečem bolji nego ti. Jel? Znači, koristiš kolega koliko god možeš. Spano vama probudi ono nešto za što niste ni znali da postoji. Možete vi raditi svoj posao unutar svojih okvira odlično I to je ok, ali većinom ovdje na to nećemo naići jer ovdje ljudi žele znati više, dublje I šire. Uvijek voliš biti prvi u nečemu, mislim naravno to zahtjeva od tebe da nemaš taj neki strah I to ono, trebaš prihvaćati nove tehnologije, trebaš ih stalno učiti. Lako je meni biti ovdje dobar kada ja imam cijeli span iza sebe. U tom smislu smo I prijatelji I kolege, pa I šef I pomoć. I naravno, there is no I in team, što bi rekli. Zato volim ovaj posao jer span mi daje snagu da ovdje radim najbolje što mogu. Join on a corner where the big boys play.